Svim pravoslavcima želimo sretno Badnje veče i nastupujući Božić. A sad naša priča o Srbima u Federaciji. Poznato je kako žive i kakav je položaj Hrvati i Bošnjaka u RS-u, ali kakav je položaj Srba u Federaciji. Zna se da su u tri kantona potpuno obespravljeni. Svake godine onih koji pravoslavni Božić slave u Sarajevu je sve manje, a sve su stariji. Svoju tradiciju čuvaju, u tomu im ne pomažu ni vlasti u Federaciji, ali ni oni u Republici Srpskoj. Kako je Srbima u Sarajevu? Nije im ni svjetlo, ni crno. Ispričala nam je doktorica u penziji Zorica Vujisić. Zorica Vujisić, doktorica je u penziji. Otac joj je bio oficir u Kraljevoj vojsci, a majka iz poznate mostarske porodice Bilić. Na Iliđi živi već 6 decenija. Za Božić je pripremila sve. Osnovno je, kaže, da se na stolu nađe česnica i u njoj novac. Moja majka je donila opća iz svoje rodne kuće, a to je bio dukat. Imala i stavljala. Iliđu nakon rata nije napustila. Tu i danas živi sa sinom i njegovom porodicom. Sarajevo je bilo i ostalo i srpski grad. U ostalom to pogledajte pa ćete vidjeti tu. Stara crkva je najstarija bogomolja u Sarajevu. Tu su naše bogomolje. Nažalost, u ovom momentu Sarajevo je najveći starački dom na svijetu što se Srba tiče. Nekada je to bilo drugačije. 38. godine na praznik majki materice kao dobar đak išla je na prijem kod kraljice Marije Karađorđević. Bila su po 5 djece koje je učitelj iz određene škole vodio kraljici koju smo vezali i koja nas je naravno bogato darivala. Uvijek je uz poklone, to su najčešće bilo odjevni predmeti, neka lijepa knjiga ili nešto što ste vi želili, igračka, ali uvijek je bilo jako puno voća. Ipak, kaže, nikada nije sama. Svi koji su joj bili prijatelji prije rata i danas su tu. Čuva prijateljstva iz mladosti, ali i mnoga koja je stekla dugogodišnjim radom. Moja majka je bila prosvjetni radnik. I puno toga me je naučila. Rođena u Mostaru, gradu na dvije obale, samo što je ona rođena u onom starom Mostaru, koji je bio srpski i muslimanski, vrlo je malo bilo katolika. Kuća Bilića je bila do kuće Osmana Đikića, a malo gore iznad je bila kuća Šantića, a ovamo preko su bili i svi se združili. I danas, kaže, za praznike posjećuje svoje prijatelje, katolike i muslimane. Oni njoj dolaze. Za razliku od prijatelja, institucije, kaže Vujisić, o Srbima u Sarajevu ne vode računa. Ja mislim da čak ni pred izbore puno ne vode računa o sarajevskim Srbima. Crkva vodi računa koliko je to moguće. A u Sarajevu imate i Srpsko prosvjetno društvo Prosvjetu. Doktorica Vujisić pripada parohiji Blažujskoj. U radu parohije aktivno učestvuje godinama. Koliko je zaista Srba pravoslavaca u Sarajevu najbolje se vidi u crkvama poput ove u Blažuju. U toku godine vjernika je vrlo malo. Za praznike dođe ih mnogo i to onih uglavnom iz istočnog Sarajeva. Vujisić na kraju podsjeća da je običaj za Božić da se ljudi izmire ukoliko su sa nekim posvađani. U tom duhu završava naš razgovor porukom: Mir Božji, Hristos se rodi.